znači botanički vrt koji smo posjetili jako važan za cijelu našu zapravo regiju, zato što smo tu bili upoznati sa procesom proizvodnje maslinovog ulja, koji je zapravo posebno važan za našu regiju, ovdje znači Dubrovačko-neretvansku, također važna bilješka za našu regiju. Kako je kao i sama proizvodnja, o kojoj su nas vodiči detaljno uputili, objasnili nam zašto je to bitno i zapravo pomogli nam da shvatimo pravu važnost takvog djelovanja. Također, probali smo uzorke hrane i maslinovog ulja na kompleksu Stella Tropica i evo, zaista jedno predivno iskustvo. Dakle, ponovimo to. Kada smo išli do Mostara, posjetili smo udrugu Vedri Osmijeh u kojoj se nalaze osobe s invaliditetom. Voditelji te udruge pokazali su nam kako oni provode svoje dane, radeći razne aktivnosti poput sađenja bilja, pravljenja posuđa. Nama su prodavali sapune koje su oni pravili i zaista je bilo lijepo upoznati se sa takvim ljudima i vidjeti način života. Bilo je lijepo posjetiti udrugu zato što smo vidjeli kako jedna organizacija uključuje ljude s invaliditetom u društvu koji često znaju biti zanemareni i isključeni jednostavno iz društva zbog nekih mogućnosti. Baš u tom posjetu, kao što je rekao, kako smo vidjeli kako oni sudjeluju aktivnostima, rade razne poslove, kako su oni tamo zapravo veseli sretni. Bilo je jako lijepo vidjeti da postoje ljudi koji ih uključuju u način cjelokupnog društva. Dolina rijeke Neretve, to je područje u kojem mi živimo, zapravo je jako jedinstveno i jako lijepo u svim aspektima i gastronomije i prirodne i općenito prirodnih dobara. I mislim da su ovi projekti idealna prilika da zapravo to sve nekako možemo očuvati i da to živi i dalje generacijama i da nije samo na onome što su ostavili naši roditelji, nego da i mi to možemo prenositi dalje. Jako mi se svidio kreativan projekt obitelji iz Metkovića koji su zapravo odlučili da stvori javni park i spojili su sve aspekte doline Neretve u jedno. Tu možete probati razne delicije iz doline Neretve, možete vidjeti predivnu prirodu, značajne životinje za to podneblje i također u planu izgraditi muzej. Tijekom ovog dana najviše mi se svidjela zapravo vožnja samim lažama u kojima smo, ono što je najviše bitno, družili se s ostalim članovima projekta, gledali smo prekrasan krajolik i na ovom lokaciji smo također stali i trajekt mandarine, što je sa ostalima, ja mislim, čak i najviše svidjelo. I također u tom parku smo gledali konje i imali smo priliku čak trajati, tako da mislim da to svima postala jedna lijepa uspomena. Došli sam na vrijeme kako da mobilnosti, mi smo zapravo gledali svi skupa. Mislim da su same te aktivnosti nama pomogle da izgradimo međusobne odnose, te su nam također pomogle u razvijanju osjećaja za druge kulture i pomogle su nam u razvijanju engleskog. Za najzanimljiviju aktivnost na ovom radnom projektu je zapravo druženje sa strancima te kolegama iz moje škole, jer smo stekli brojna zanimljiva iskustva te smo prošli dosta avantura.